Dobrodošli u 9. dan serijala Razumijevanje Bitcoina. Danas odgovaramo na pitanje zašto će ikada postojati samo 21 milijun Bitcoina. Za razliku od fiat valuta koje se mogu beskonačno tiskati, Bitcoin ima fiksnu ponudu. Nikada neće biti više od 21 milijun Bitcoina. Ali zašto? I kako Bitcoin provodi ovo ograničenje? Ponuda Bitcoina regulirana je kodom, a ne političarima ili središnjim bankama. Novi bitcoini ulaze u opticaj putem rudarenja, ali to slijedi stroga matematička pravila. U prosjeku svakih 10 minuta rudari obrađuju transakcije i dodaju novi blok u blockchain. Svaki put kad to učine, nagrađeni su novo iskovanim bitcoinima, a to se zove subvencija bloka. Ali evo gdje je kvaka. Subvencija bloka nije konstantna. Svakih 210.000 blokova, što je otprilike svake 4 godine, nagrada za rudarenje bloka se prepolavlja. Ovaj događaj zove se halving ili u prijevodu na hrvatski jezik prepolovljenje, što znači da se nakon svakih 210.000 blokova prepolovi nagrada rudarima. 2009. rudari su zarađivali 50 bitcoina po bloku. 2012. to je smanjeno na 25 bitcoina. 2016. je smanjeno na 12,5 bitcoina po bloku. 2020. na 6,25 bitcoina po bloku, dok sad posljednji halving je donio 3,125 bitcoina po bloku od 2024. I ovaj ciklus nastavlja se do 2140. godine kada će posljednji dijelić bitcoina biti iskopan. No zašto bitcoin ne prelazi 21 milijun? Ponuda bitcoina slijedi asimptotsku krivulju, što znači da se beskonačno približava 21 milijunu, ali nikada ga ne prelazi. Zamislite to ovako. Zamisli da prepoloviš picu i onda je ponovo prepoloviš i opet, bez obzira koliko puta je dijeliš, nikada je potpuno nećeš potrošiti. Samo ćeš dobivati sve manje i manje kriške. Tako funkcionira Bitcoin. Svaki događaj prepolovljenja usporava novo izdavanje, osiguravajući da Bitcoin ostane rijedak. Što se događa nakon 2140. godine? Kada posljednji dijelić Bitcoina bude iskopan 2140. rudari više neće dobivati subvenciju bloka. Ali i dalje će imati poticaj za osiguravanje mreže, jer će zarađivati naknade za transakcije umjesto novih Bitcoina. Fiksna ponuda Bitcoina jedna je od njegovih najmoćnijih značajki. Bez spašavanja, bez inflacije, bez monetarne manipulacije. Samo čista, matematički osigurana ograničenost. Zdrav novac, tvrd novac, najrjeđi novac ikada stvoren. Ali to postavlja pitanje. Ako se Bitcoin izdaje prema predvidljivom rasporedu, što se događa ako rudari ubrzaju ili uspore? To ćemo saznati sutra.